Počinjem zahvalom uzvišenom Allahu Đerlašanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam donosim na Božijeg poslanike i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu častnu porodicu, uzvišenom sahabe, naše drage bosanske šehide i sve vjernike do sudnjega dana, molijeći uzvišenog Allaha Đerlašanuhu da nam naša dobra djela ukabuli, molijeći uzvišenog Allaha Đerlašanuhu da nam naše grijehe oprosti, da nam se smiluje i da nas uvede u džennet Firdevs. Amin. Draga braćo i cijenjeni džemate, Allah Đerlašanuhu nas je stvorio kako bi ga obožavali, kako bi svoje srce hranili, oplemenili sa lijepim svojstvima hajra i dobra, pokornošću Allahu Đerlašanuhu, ljubavi prema Kur'anu, spominjući svoga gospodara, slavijeći svoga gospodara, veličajući svoga gospodara Allaha Đerlašanuhu. Allah Đerlašanuhu u Kur'anu Kerimu nam to poručuje i kaže: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Džinne i ljude sam stvorio samo da me obožavaju, da robuješ svome gospodaru koji te stvorio. Dakako, na tom istinskom putu ne smijemo nikada, ama baš nikada, posustati. Najvažnije je istikamet, ustrajnost na Allahovom Đerlašanuhu putu, na putu u kojem će biti dosta musibeta, dosta iskušenja, kako bi gospodar naš iman povećao, kako bi nas sebi približio, a vjernik kada je u njegovoj blizini, tek tada je sretan, tek tada osjeća zadovoljstvo u svojim prsima, onda kada je blizu svoga gospodara. Sve što činiš, sve što radiš, sebi radiš, bilo dobro ili zlo, kaže nam Kur'an. Pa kada znamo da je to tako, hajmo onda činiti hajr, hajmo onda činiti dobro i onda će Allah Đerlašanuhu i dati hajr i dati dobro. Dobro se dobrim vraća, u to nema nimalo sumnje, jer dobro koje učiniš i koje uradiš će te sigurno stići, budi ubijeđen u to. Ko pomogne svoga brata muslimana, Allah će njega pomoći. Želiš Allahovu pomoć, onda budi koristan drugima. Želiš Allahovu pomoć, budi od pomoći drugima. Želiš Allahovu pomoć, budi na usluzi drugima. Želiš Allahovu pomoć riječima, djelima, savjetom, novcem, ako si u mogućnosti, pomozi drugome. Jer ko pomogne brata muslimana, Allah Đerlašanuhu će njega pomoći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam kaže: najbolji ljudi su oni koji najviše koriste drugim ljudima. Najbolji ljudi su oni koji najviše koriste drugim ljudima. Zato je vrlo važno da smo jedni uz druge. Zato je vrlo važno da smo jak džemat. Zato je vrlo važno da smo bir. Da smo od pomoći jedni drugima. Da želimo dobro drugima. Da radimo dobro i širimo dobro. Pozivamo miru i suživotu, širimo pozitivnu priču i riječima i djelima, radimo na hajru i dobru sve do naše smrti. Jer sutra, kada budemo u kaburu, bit ćemo ponosni na svoja djela. Na djela koja smo činili na dunjaluku u ime Allaha Đelešanuhu, a po sunnetu našeg Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Allah Đelešanuhu nas obavještava da se zato pripremamo, pa nam kaže: ja ejuhellezina amenu tekullahe vel tenzur nefsum ma kaddemet ligad vettekullah inna Allahe habirum bima tamelun. O vjernici, ovi koji znate za Allaha, ovi koji padate Allahu na seđdu, bojte se Allaha i neka svaki čovjek gleda šta je za sutra pripremio. I bojte se Allaha Đerlašanuhu, jer On dobro zna šta radite. O vjernici, bojte se Allaha Đerlašanuhu i neka svaki čovjek gleda šta je za sutra pripremio. Ovo sutra je tvoj kabur.
Ovo sutra je sudnji dan. Ovo sutra je mizan, vaga na sudnjeme danu naših dijela, Terezija ili tas na koji će se mjeriti i vagati naša djela. Hoće li na toj vagi, na toj Tereziji, na mizanu biti farza, sunneta, učenja i ponavljanja Kur'ana, dobročinstva prema roditeljima, čuvanju rodbinskih veza, obilazak bolesnika, pomaganje siromaha, sve zavisi od nas. Hoće li na toj Tereziji, na mizanu biti stipendiranje učenika, sabura, ahlaka? Sve to zavisi od nas i našeg života na ovome svijetu. Zato se potrudimo i poradimo na sebi, pa će Allah Dželešanuhu dati i da nam zajednica bude bolja ako Bog da, inša Allah. Allah Dželešanuhu nas u Kur'an i Kerimu obavještava da će naš trud vidjeti Allah Dželešanuhu vjernici, poslanik i vjernice. Allah Dželešanuhu kaže i trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov i vjernici. I vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas onome što ste radili obavijestiti. Allah sve zna, sve čuje, sve vidi, o svemu je obaviješten. Ako nam se i desi na ovome putu dunjalučkom da pogriješimo, požurimo odmah poslije toga sa dobrim djelom koje će pobrisati ono loše i eliminisati ga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam to poručuje i kaže: boj se Allaha gdje god bio, poslije lošeg djela uradi dobro djelo čime ćeš ga izbrisati i lijepo postupaj prema ljudima. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Zaista dobra djela poništavaju loša djela. Zato budimo od onih koji čine hajr, budimo od onih koji čine i rade dobra djela, promovišu dobro, promovišu mir i suživot svojim riječima, ali i svojim djelima. Neka nas Allah dželešanuhu na tom putu pomogne. Amin. Ja Rabbi, erhamer rahimin.